Ukupno 500 vojnika na najkritičnijim mjestima u Hrvatskoj. Situaciju prate i naši reporteri. Na Banovini Kristina Čirjak u jedinom prijevoznom sredstvu za ovo područje. Kao i obično, nažalost, Banovine nemamo dobre vijesti jer vodostaj rijeke Une iz sata u sat raste i kao što možete vidjeti više ne pomažu ni ove betonske barijere ni zeći nasipi. O situaciji na terenu razgovaram s predsjednicom Crvenog križa Hrvatske Kostajnice Majom Bem. Dobar dan, kakva je situacija iz vaše perspektive? Dobar dan, pa situacija je možemo reći koliko toliko pod kontrolom. Evo vidite i sami, Hrvatska vojska nam je na raspolaganju od prvoga dana. Tu su naravno djelatnici DVD-a Hrvatska Kostajnica i pomoćnih DVD-a, Ravnateljstvo civilne zaštite, ali isto tako i Crveni križ. Vidimo ljude ovdje na prozorima zarobljene u svojim domovima. Uspijevate li se probiti do njih svi? Do dio ljudi uspijevamo u gumenim čizmama, do ostatka građana idemo ovako na način putem čamca. Jednostavno nema druge opcije sada zato što je vodostaj rijeke u konstantnom porastu. Je li bilo kakvih zahtjeva za evakuaciju? Bilo je nekoliko zahtjeva za evakuacijom na području općine Dvor u Kuljanima i to su odradili vatrogasci i Hrvatska gorska služba spašavanja. Danas u poslijepodnevnim satima dolazi interventni tim Hrvatskog crvenog križa i ide se na područje Kuljana i Unčana gdje su nam ljudi odsječeni, gdje će im se dijeliti hrana i naravno pitka voda. Svim građanima područja grada Hrvatske Kostajnice, općine Majur i Donji Kukuruzari u gradskom društvu Crvenog križa u prostorijama u skladištu dijelimo pitku vodu s obzirom da voda trenutno nije za piće. Hvala vam na razgovoru. Ovo je šesti put da je proglašena izvanredna situacija na ovom području, ali ako kiša nestane, neće biti dobro.